Povodom Dana grada u lapidariju hotela Kaštel se održala svečana sjednica Gradskog vijeća grada Crikvenice na kojoj su bile uručene nagrade grada Crikvenice ovogodišnjim dobitnicima za životno djelo, pokojnom zapovjedniku 155. brigade Hrvatske vojske Ivanu Manestru te godišnja nagrada gospodinu Ivici Šubatu. U sklopu svečanosti podijeljene su i zahvalnice predstavnicima Stožera za zaštitu i spašavanje te predstavnicima vatrogasnih postrojbi i dobrovoljnih vatrogasnih društava koji su nedavno u izuzetno opsežnoj vatrogasnoj akciji obranili crikveničko područje od požara. U svom kratkom izlaganju gradonačelnik se osvrnuo na prošlogodišnja ulaganja i komunalne objekte i infrastrukturu. Ukupna vrijednost ulaganja, među kojima je svakako najatraktivniji projekt uređenje trga Stjepana Radića, iznose 60 milijuna kuna. Ove godine smo jedna od najpoželjnijih destinacija na Kvarneru, što pokazuje povećani broj turističkih noćenja u odnosu na prošlu godinu. Među mnogobrojnim uzvanicima najviše pažnje je privukao predstavnik Bijelih vratara, Pavlin i Svetog Petra u šumi. U dijelu programa kulturno-umjetničkog sadržaja nastupila je ženska klapa Sveta Jelena i Gracijan Čop sa autorskom kompozicijom posvećenoj crikveničkoj prošlosti.